Završena je hokejaška sezona u Bosni i Hercegovini. Titulu prvaka države osvojili su Vukovi, koji su u doigravanju savladali ekipu Ajkula. Ova sezona bila je uspješna za hokej u Bosni i Hercegovini, a svi očekuju da će narodna sezona biti još bolja. U dvije utakmice Vukovi su bili bolji i zasluženo su slavili. U prvom meču bilo je 5-1, a u drugom 4-2 za Vukove protiv Ajkula. Vukovi su iskusniji tim koji u svojim redovima ima i nekoliko stranih igrača. Mi ove godine smo stvarno imali dobru ekipu, miks malo stranaca, malo naših mlađih igrača koji su po prvi put ove godine igrali ligu. I onako bila je dobra kombinacija, uz nas su i naučili nešto. Igrali smo timski, igrali smo za pobjedu i na kraju smo pobjedili i osvojili smo i kup i ligu. Ovo je peta sezona lige koja ima 4 kluba i već u peta sezona je pokazala znatak napredak obzirom da su stasali igrači koji su prije 4 ili 5 godina imali 15-16 godina. Tako da je bilo izuzetno interesantno, zanimljivo. U Savezu su i ove godine imali mnoštvo problema, ali se ova sezona može proglasiti uspješnom. Ono što posebno raduje da Bosna i Hercegovina ima izuzetno jak potencijal reprezentativne selekcije. Naime, 5 momaka koji su došli iz Švedske našeg porijekla i koji su uzeli učešće u reprezentaciji, već su pokazali da naša reprezentacija može igrati na mnogo višem nivou nego što je rangirana po IHF rangu. U novoj sezoni možemo očekivati još veće pomake jer je u ovoj godini hokej napravio veliki iskorak. Ostaće upamćene i utakmice regionalne EBL lige. Mi smo uradili ono što je nemoguće uraditi. Mi smo sport bukvalno iz ilegale vratili na velika vrata i kroz dvije EBL utakmice i kroz dvije utakmice sa Turskom gdje je bila prepuna zetra. To je stvarno velika stvar. Mi smo poslije utakmica reprezentacije 100 novih dječaka i djevojčica su se prijavili da treniraju hokej. I to je ono što raduje. Raduje da smo prvu noć oborili rekord EBL lige sa 7.500 posjetilaca. Tako da su to sve elementi koji nam idu u korist. I Saveza najavljuju borbu za izgradnju ledene dvorane. Cilj je da klubovi imaju led na raspolaganju 9 mjeseci. To je potrebno kako bi se mladim hokejašima omogućio neometan razvoj i redovan trening. Samim tim bi reprezentacija imala veći napredak, a to je svima i cilj.